U Varaždinskoj gradskoj vijećnici održano je volontersko događanje u okviru projekta Uključene zajednice, na kojem su sudjelovali razni stručnjaci koji rade s djecom. Riječ je o projektu čiji je nositelj Udruga roditelja Korak po korak uz partnere Udrugu Roda i Pučko otvoreno učilište Korak po korak, a cilj mu je doprinijeti resocijalizaciji i reintegraciji bivših zatvorenika i članova njihovih obitelji u društvenu zajednicu. Projekt je započeo u srpnju prošle godine, a već je provedeno više aktivnosti. Aktivnosti koje smo provodile su zapravo usmjerene kapacitiranju i osnaživanju udruga u različitim lokalnim zajednicama za zapravo proširenje svojih aktivnosti i na rad sa bivšim zatvorenicima i njihovim članovima obitelji. Zajednice u kojima smo osnaživali udruge su dakle Zagreb, Zadar, Varaždin i Osijek. Oni su zapravo kroz različite edukacije se osnaživali za rad sa bivšim zatvorenicima. Projekt je u završnoj fazi te se radi na priručniku i radnoj bilježnici za udruge koje žele proširiti svoje usluge i aktivnosti za korisnike projekta. Uz to izrađuju se dvije slikovnice i animirani film. Slikovnica je usmjerena na svu djecu, dakle nije usmjerena na djecu bivših zatvorenika, već je usmjerena na svu djecu i zapravo cilj je prikazati poteškoće s kojima se mogu nositi djeca bivših zatvorenika, odnosno djeca zatvorenika. I zapravo nam je važno naglasiti i kroz slikovnicu, ali i kroz animirani film, da je jako važna podrška same zajednice, dakle prijatelja, šire obitelji, kako i stručnjaka škole, vrtića, u tome da zapravo da se djeca lakše prilagode na tu novo nastalu situaciju u kojoj im roditelj ili odlazi na izdržavanje kazne zatvora ili se vraća zapravo s izdržavanja kazne zatvora. Slikovnica Zašto je gor nacrtao zub namijenjena je za mlađi uzrast, a predstavljena je stručnjacima u Varaždinu. Ideja je zapravo samim ovim događanjem i podići svijest i stručnjaka i ostalih udruga zapravo na njihove poteškoće i potaknuti ih na daljnji rad zapravo sa tom skupinom. Slikovnica će biti podijeljena stručnjacima koji rade s djecom u udrugama, u zatvorima, kaznionicama, vrtićima i osnovnim školama. Postignutim u projektu zadovoljni su u udruzi Korak po korak. Budući da je bila posebna situacija zbog korone, odnosno COVID-19, neke aktivnosti nismo mogli provesti, na primjer volonterska akcija. Sve smo to trebali zapravo provesti puno ranije, ali jako smo sretni što evo i u ovom nekom definitivno smanjenom opsegu, ali opet da možemo zapravo ostvariti ono što smo planirali i pokazati ljudima što sve izrađujemo i što smo sve zapravo pripremili kroz projekt. Ukupna vrijednost projekta je oko 1 milijun kuna, a sufinanciraju ga Europska unija iz Europskog socijalnog fonda i Ured za udruge Vlade Republike Hrvatske. Projekt traje do prosinca ove godine.